Znači, danas smo dobili informaciju da je Vijeće za vodne usluge obustavilo primjenu takozvane odluke o naknadi za razvoj komunalnih vodnih građevina Bija, što znači da je dio poskupljenja vode sporen. Jedan dio. Jedan dio nije. S druge strane, zašto su oni donijeli tu odluku? Donijeli su tu odluku zato što su zatražili vodoopskrbu i odvodnju, znači gradsku tvrtku kćer Zagrebačkog holdinga, da dostavi određenu dokumentaciju do određenog roka koji bio nije dostavio. I zbog toga su stavili tu odluku izvan snage. Mi nismo imali informaciju, ja u gradskoj upravi nisam imao informaciju da je Vijeće za vodne usluge tražilo tu dokumentaciju. Nije imao tu informaciju niti uprava Zagrebačkog holdinga koja je nadređena direktoru Poljaku, znači direktoru vodoopskrbe i odvodnje, koja je tvrtka kćer Zagrebačkog holdinga. Meni je to je proceduralna greška koja će odgoditi poskupljenje i u konsultacijama sa Vijećem za vodne usluge će dobiti dokumentaciju koju treba dobiti. Međutim, ta pogreška proceduralna je dovela sada do ove situacije, do odgode jednog dijela poskupljenja. I ta proceduralna greška je meni potpuno neshvatljiva i meni je potpuno neprihvatljiva. Jer nije samo napravljena proceduralna greška, nego uopće od cijele situacije nije informirana niti uprava holdinga, niti mi u gradskoj upravi i to je jednostavno neoprostiva greška i zbog toga Davor Poljak od danas više nije direktor vodoopskrbe i odvodnje. Znači on je smijenjen jer ponovit ću još jednom. Znači ovo je niti shvatljivo, niti je prihvatljivo. A što se tiče dalje, rekao sam, drugi dio poskupljenja nije sporan, a što se tiče komunikacije sa Vijećem za vodne usluge, dobit će u narednim danima sve što traže i u konzultacijama s njima ćemo to vjerujem da razriješiti. Ulažite se, žali na odluku i vi na cijenu vode. Znači, ostajemo pri tome da s obzirom na stanje vodoopskrbne mreže, s obzirom da prethodne vlasti u gradu Zagrebu nisu ulagale desetljećima nužne investicije u vodoopskrbnu mrežu, s obzirom da su 2007. godine emitirane obveznice od 2,3 milijarde kuna koje mi sad moramo vratiti, a da je 3% otišlo tog novca u vodoopskrbnu mrežu. Znači, nenamjenski potrošeno 2,3 milijarde kuna i zbog toga sada u Zagrebu imamo pucanje magistralnih cjevovoda na tjednoj razini što ne postoji u nijednom gradu u Hrvatskoj. Znači, da, uzet ćemo EU novac koji nam se nudi, ali ni to neće biti dovoljno, moramo dio EU projekata sufinancirati, dio projekata moramo financirati sa vlastitim prihodima koje možemo, dio jedino može dobiti od prihoda, znači od cijene prema kućanstvima i poslovnim korisnicima. I u tom smislu naša odgovornost je da više nemamo situaciju da je Zagreb najgori glavni grad EU po tome koliko vode curi iz cijeva, znači oko 50%, da imamo nesigurnost u vodoopskrbi, da imamo situaciju gdje pucaju magistralni cjevovodi pa se poplave suterenski stanovi i ljudi moraju kroz prozor spašavati goli život, to je odgovornost mene kao gradonačelnika. I to je ingerencija mene kao gradonačelnika prilikom određivanja cijene vode i održivosti komunalnih poduzeća. Međutim, rekao sam već gdje je nastao propust, proceduralna greška kakva je u ovako velikoj bitnoj stvari, a da se niti ne informira upravo holdinga, niti gradsku upravu, neoprostavno.